Poštovani i dragi uzvanici, suradnici i gledatelji, dobrodošli na Gala Vodikovu svečanost u aulu Glagoljice na Ekonomskom fakultetu u Osijeku. Dobro večer posjetiteljima koji su večeras s nama u aulu Glagoljice Ekonomskog fakulteta u Osijeku, te posebni pozdravi udaljenim mrežnim pratiteljima. U ime uprave Ekonomskog fakulteta i partnerskih ustanova Instituta ANZINET, Akademije za umjetnost i kulturu te Filozofskog fakulteta u Osijeku, zahvaljujem na potpori u našim nastojanjima da nastavimo s projektnim aktivnostima kakvim je kreativna riznica. Ovogodišnja riznica posvećena je kreativnim djelatnicima, kreativnoj sili svake društvene zajednice. Simpozij je organiziran po naputnicima Stožera civilne zaštite Osječko-baranjske županije, te je stoga veći dio programa snimljen i dostupan na mreži. Iznimna mi je čast otvoriti Gala Vodikovu svečanost i pozvati vas da uživate u njezinom praćenju. Dobro nam došli. Kreativna industrija u svojim temeljima određena je djelatnicima, kreativcima i oni su njezina snaga, a uloga snage koju mi nazivamo silom ističe se u kriznim razdobljima, a jednom od njih svjedočimo upravo ove godine. Pozivam predsjednicu instituta ANZINET, Anu Zrnić, da nas pozdravi sa sažetkom ovogodišnje kreativne riznice održane po šesti put. Ovogodišnja kreativna riznica posvećena je osobama koje svojim radom temeljenom na znanju i inovaciji izgrađuju kreativnu industriju. Ostvarili smo 32 programska sadržaja s 54 izlagača, a programski odbor od 14 članova pomagao je organizacijski odbor od 18 članova. Gala Vodikova svečanost oproštaje od ove kreativne riznice, ali i najava je sljedeće kreativne riznice. Pokazali smo kako možemo biti dostupni i uz ograničenja, te se nadamo kako ćemo sljedeće godine i nadalje razvijati našu tehnološku opremljenost. Događaji na kreativnoj riznici do sada su pregledani 8288 puta, a doseg svih objava i programskih sadržaja do sada je 58035. A kako je riječ o više tisuća pregleda, konačne podatke objavit ćemo u publikaciji Kreativna sila koja je u nastajanju, a koju ćete moći pregledati i preuzeti na našim mrežnim mjestima, pa vas sve pozivam da budete u toku. Kreativna riznica organizirana je po šesti put, a ove godine je posvećena, kao što znamo, kreativnoj sili. Rizničarska je tradicija nagrađivati najbolje prošlogodišnje izlagače i tako im zahvaliti što svojim vrhunskim izlaganjima daju doprinos ovom simpoziju besplatnom za izlagače i posjetitelje. Najbolji prošlogodišnji izlagač redoviti je profesor u trajnom zvanju i kultno ime hrvatske i međunarodne arheologije. Pozivam uvaženog profesora Aleksandra Drurmana kako bi primio nagradu Vodik, te uz nagradu i naše iskrene čestitke i zahvalnost na suradnji. Pozdravimo pljeskom laureata Vodikove svečanosti, profesora Aleksandra Drurmana, i molimo da nam se kratko obrati. Ovo je bilo veliko iznenađenje za mene. Ja sam došao ovdje održati predavanje onako okrenut prapovijesti i dometima onoga što se ovdje u ovom našem prostoru Slavonije nalazi. Eto, nisam ni sanjao da ću biti u nekoj konkurenciji, pa gotovo ne da ću dobiti eto, prvu nagradu za to svoje predavanje. Ono što je važno reći i što sam svojim predavanjem želio pokazati, to je da je razina ovog našeg prostora, istočne Slavonije, koji nažalost u ovim trenucima gubi stanovništvo, prije 5000 godina bila je najviša razina civilizacije u Europi. Ali, ne samo to, ona je bila tako visoka da kad pogledamo ono što već davno govorimo kao to su početci zapravo prave civilizacije, Egipat,
Mezopotamija, mi smo u ovom prostoru imali i veće domete nego oni. Tako da je Evropa se stvarala ovdje na ovom tlu. To moramo pokazivati i cijelo vrijeme isticati da mi nismo nekakva tamo negdje zemlja na periferiji Balkana ili nismo ni Balkan ni negdje drugdje. Mi smo razvijali evropsku civilizaciju, a ta vučedolska kultura koja je počela ovdje u istočnoj Slavoniji završila je u 13 evropskih zemalja, tragovi njezini. Eto, to je nešto što sam htio reći. Ovdje ima toga puno, ali važno je da je to kod njih prvo pismo, dakle to je prvo pismo, a nastajalo je na tisućama i tisućama posuda, a te posude su u raznim ambijentima bile položene, pa se onda točno vidi ako je u grobu, onda ima takvu šifru, takav ukras, ako nije, onda drugdje. Tako da kad pogledate koliko toga ima u vučedolskoj kulturi, pa onda imaju najstariji evropski kalendar. Jako je važno upravo to pokazati. Njihov kalendar je počinjao s prvim danom proljeća. I tako je trajalo sve kroz cijelu prapovijest i do Julija Cezara, koji je onda na silu dodao dva mjeseca i onda umjesto prvog dana proljeća počeli smo s prvim danom zime. Ali eto, hoću vam pokazati da vidite kako je to bilo, koliko se dugo po njihovim nekim uputama i njihovim ponašanjima razvijala Evropa. Eto, hvala. Prvi dio kreativne riznice održan je u travnju ove godine u okviru međunarodnog drugog milenijskog natjecanja iz kreativne industrije. Na natjecanju je sudjelovalo 20 timova i 78 natjecatelja s dva kontinenta, a tema natjecanja je bila osvajanje glagoljicom. Prvo mjesto na milenijskom natjecanju dodijeljeno je u dvije kategorije. Kreativni sat, kategorija za srednje škole, i kreativni planet, kategorija za visoko obrazovne ustanove. Obje kategorije su međunarodne i okupili su natjecatelje i iz Hrvatske i iz inozemstva. U kategoriji kreativni sat prvo mjesto osvojila je ekonomska i upravna srednja škola iz Osijeka. Pozdravljam i pozivam natjecateljice Kiaru Horvat, natjecatelja Marcela Gemerija, Dunju Fundrak i njihovu mentoricu Antoniju Čalić da preuzmu statu vodik. Čestitke natjecateljima, a mentoricu pozivamo i da nam se kratko obrati. Zahvaljujem se povjerenstvu u ime ovo troje mladih, prekrasnih ljudi u svoje ime, što su prepoznali potencijal i kreativnost idejnog rješenja tima Trio Fantastico. Čestitam svim sudionicima, vjerujem da je povjerenstvo imalo težak zadatak. I još bi ovom prilikom htjela reći, Dunja i Kiara su sudjelovali na prvom milenijskom natjecanju, osvojile drugo mjesto, i rekle su, nismo mi gotove, vratit ćemo se. I vratile su se upotpunjene Marcelom i unatoč turbulentnoj godini ostvarile su svoj cilj. Zbog toga ova nagrada nije samo nagrada za prvo mjesto, nego i dokaz da uz pozitivan stav i trud sve je ostvarivo. Hvala još jednom. A s nama je večeras i doktorica Polina Korlokova, mentorica tima iz Moskve, koji je osvojio drugo mjesto u kategoriji Kreativni planet. Poslušajmo obraćanje doktorice Poline Korlokove. Poštovani i dragi kolege, poštovani dekane Ekonomskog fakultete, profesore Crnkoviću, poštovane profesorice Mioć i Horvat, dragi članovi programskog odbora, dragi učesnici drugog milenijskog natjecanja iz kreativne industrije.
Posebno mi je zadovoljstvo uputiti vam pozdrave iz Moskve, kako u ime studenata koje sam mentorski vodila na ovogodišnjem milenijskom natjecanju, tako i u svoje osobno ime. Učešće u milenijskom natjecanju iz kreativne industrije za nas je bilo novo, izrazito lijepo iskustvo, a činjenica da smo osvojile drugo mjesto dala nam je novu energiju i snagu za naše svakodnevne izazove. Vaše projekte i pothvate koje poduzimate vidim važnim za život u današnjem svijetu, u kojem se iza informacija, podataka i brojeva nažalost sve češće gubi ono što zovemo individualni pristup i uspješnost u pronalaženju nestandardnih rješenja za koje je ponajprije potrebna kreativnost. Milenijsko natjecanje i njemu srodni projekti potiču na prihvaćanje izazova i pronalaženje inovativnih odgovora na već postavljena pitanja, te osnažuju samopouzdanje i hrabrost svakog pojedinca. Vjerujem i nadam se kako su pred nama godine suradnje, zajedničkih druženja i radosnih susretanja. U ime svojih studentica Poline Filipović i Darije Ščerbakove šaljem svima mnogo pozdrava iz kišovite Moskve i veselimo se susretu koji će se sigurno ostvariti u jednoj od nadolazećih kreativnih riznica. Dodijelilo timu Visokoj školi za komunikacijski menadžment Edward Bernays, predvođen mentoricom, doktoricom znanosti Romanom Lekić. A u timu su sudjelovali Petra Krajičić, Franka Pasanec i Nika Medvid. Molimo doktoricu Romanu Lekić, pomoćnicu dekana Edward Bernaysa za studij turizma, da primi nagradu u ime članova svog tima, te da nam se kratko obrati. Hvala, drago mi je evo da sam na ovom mjestu i da u ime svojih studenata, svoje osobno ime, mogu zahvaliti na ovoj nagradi. Ovo je prilika da zapravo i zahvalim upravi moje visoke škole koja mi je dala priliku da ostvarim svoju životnu misiju da budem drugačiji učitelj. Da budem onaj majutički učitelj koji će iz svojih studenata izvući tu stvaralačku kreativnu silu koji će im pomoći da postanu zdravi i sretni ljudi i da ispune svoje snove. Uostalom, turizam je ispunjavanje i prodaja snova, on je iscjeljujuća, transformativna industrija, on je interkulturalna komunikacija. I ako mi našu baštinu ne volimo, ne razumijemo je, kako možemo očekivati da ćemo je dobro interpretirati i da ćemo je moći ponuditi turistima. Ovaj projekt veliki je preokret zato jer smo uključili našu dijasporu, preko 4 miliona ljudi koji žive u inozemstvu i pokušali nekako spojiti različite kulture u jednom malom istarskom zapuštenom mjestu koje bi trebalo postati glagoljaška kolonija. Posebna mi je čast što sam danas ovdje sa mojim profesorom koji mi je bio profesor na doktorskom studiju hrvatske kulture, cijenjenim profesorom Durmanom, koji mi je zapravo otvorio jedna vilinska vrata koliko je božanstvena ta naša baština i koliko smo zapravo sretni ljudi. Eto, nadam se da smo ipak donekle doprinijeli da se ta svijest probudi, jer sve ide iz individualne svijesti. Hvala svima još jedanput. Drugi dio kreativne riznice održan je ovog tjedna, te se večeras opraštamo od središnjeg dijela kreativne riznice. A premda ćemo večeras ispratiti 6. kreativnu riznicu, njoj još uvijek ne slijedi završetak. Treći dio kreativne riznice najavljujemo za prosinac, a pozive detaljan program očekujte nakon usaglašavanja s budućim preporukama Stožera civilne zaštite. Osnovno pitanje ovogodišnje kreativne riznice glasilo je: što je kreativna sila, odnosno kreativna radna snaga? U 32 programska sadržaja govorili smo o mladim u kreativnoj industriji, o potrebama heterogenih kreativaca, o novim projektima te preporukama za izgradnju novih strategija.
Kako je u znanstvenoj teoriji i kreativnoj praksi potvrđena uloga lokalne zajednice za uspješnu izgradnju kreativne industrije u umjetničkom programu dijela Gala Vodikove svečanosti slijede dvije točke povezane s gradom Osijekom. Prva je film Ars Meandrum, a druga istoimeni happening o ljubavnom zagrljaju Božice Tihe i Boga Drausa, iz kojeg se rodio grad. Pozivam autoricu poeme, Jasnu Horvat, Ars Meandrum, da nam se obrati. Dobar večer svima. Hvala vam na večerašnjem dolasku i potpori koju dajete kreativnoj riznici i našim naporima da populariziramo kreativnu industriju kao industriju znanja, industriju projekata i industriju inovacija, te ujedno i mjeru razvijenosti društvene zajednice. Meni je osobito zadovoljstvo što večeras imamo prigodu vidjeti u dvije izvedbe Ars Meandrum, poemu koja je nastala na tragu arheološkog nalaza u koji sam se uputila 2009. godine pišući roman Bizari. Prema teoriji koju izučavamo kada je kreativna industrija u pitanju, mi polazimo od toga da je sektor baštine, odnosno nasljeđa u kojem su arhivi, knjižnice i muzeji, onaj koji je ishodišni sektor za proizvode kreativne industrije i ujedno onaj u koji se proizvedena djela vraćaju kako bi bila sačuvana za buduće generacije. Poema Ars Meandrum nastala je, kako sam nagovijestila, na tragu arheološkog nalaza iz 1927. godine, koji je za mene osobno bio prva informacija o tome da je grad Osijek, ondašnja Mursa, nastao iz zagrljaja dvaju božanstava. Jedno od njih je zlatonosna rijeka Drava, koja danas večeras protječe među vama i sve je u znaku zlata, jer kako je poznato, rijeka Drava je u svojim gornjim tokovima više stotina godina bila predmetom ispiranja i traženja zlata. Drava je za mene osobno zlatonosna rijeka, a fragmentarni spomenik o kojem večeras govorimo i koji će biti prezentiran u obliku poeme, prikazao je Božicu Tihe kao dominantan lik u sjedećem položaju. Božica Tihe je Božica usuda. Ona nosi kuglu jer usud se mijenja. Sreću nadomješta vrlo često ili zamjenjuje i neko tužnije raspoloženje, ali se ona ponovno javlja. Božica Tihe je ujedno i personifikacija antičke Murse, a u podnožju spomenika nalazi se riječno božanstvo Dravus, naša zlatonosna rijeka Drava, i mi svi našim životima i danas svjedočimo kako živimo u gradu nastalom iz tog zagrljaja. Pozdravimo večeras autore filma kojeg ćemo prvo pogledati, a potom i scenske izvedbe i nadam se da ćemo dijeliti zadovoljstvo povratka u antičko razdoblje našeg Osijeka. Hvala.